slike koje su toliko blizu vama u, u sofijskom životu da ih niste bili ni svesni. i onda kada pročitate to je za, zapravo poenta kada pročitate da vas vrati nazad i da vam da neke odgovore na koje možda niste ni imali pitanja ali su vas e, podsvjesno e, dodirivali da ne kažem učinili